Sonata religiosa naziv je koncerta kojega su u Zadarskoj katedrali Svete Stošije održali Martin Krpan za violinom i Mihovil Buturić za orguljama. Na repertuaru dva dijela baroknih kompozitora Johana Sebastiana Bacha i Arkanđela Corellija i pet kompozicija hrvatskih skladatelja. Od toga su dvije kompozicije Meditacija Ante Knešaureka i Dvohvat Josipa Prajza nastale na naš poticaj i zapravo nama su posvećene, tako to jako smo im zahvalni na tome. Ostalih je zapravo, to su antologijska dijela, to su kompozicije Marka Ružđaka, Tomislava Uhlika i Josipa Štolcera Slavenskog. Dakle, Slavenski je zapravo napisao sonatu religiozu po kojoj je ovaj koncert dobio ime. Dijela barokne i moderne glazbe hrvatskih umjetnika i nisu baš specifičan program za orguljaške koncerte. Jer nekako ne sviramo taj romantizam gdje se najviše orgulje i violina su se možda uklapale, nego evo baš ovu modernu glazbu u kojoj malo orgulje izlazi iz okvira kakvi su inače korištene. Iva katedrala se može dičiti s ovim orguljama jer su zbilja izvrsni instrument, treća najveća u Hrvatskoj i evo moram priznati da se ovdje osjećam kao doma jer sam zbilja imao iznimno tu priliku i čast vježbati tu dosta često. Za mene ovo su najbolje orgulje koje smo, na kojima smo imali priliku do sada svirati. I zapravo cijeli program time dobije nekakav dodatan sjaj. Privilegija i jedna predivna zapravo čast da uvijek, skoro uvijek sviram u crkvi i koncertiram zapravo u crkvi gdje se ipak uvijek osjećam kao doma jer taj prostor ipak daje jednu toplinu i zbilja ugođaj koji publika može osjetiti. Klasičnoj glazbi zapravo ta granica između sakralne i nesakralne umjetnosti je jako, gubi se zapravo. Čak i ona dijela koja nisu sakralna, često postoje nekakva religiozna nadahnuća, to je pogotovo je to vidljivo u Bachovoj fugi. Izuzetno je sreća kada mi kao koncertni ured Zadar možemo djelovati kao platforma za razvoj, za podršku mladim glazbenicima koji se nakon diplome i nakon velikog odricanja samoprijegora kada imaju prilike dobiti podršku. Koncert je dio koncertne sezone koncertnog ureda Zadar koji je počeo u listopadu u crkvi Svetog Krševana. Oltar njen sagrađen 1701. godine kao zavjet protiv kuge, dokaz da se i u ono vrijeme da je bilo teško, ali da je umjetnost trajala i da su ljudi nastavili živjeti, da je život pobjedio, da je umjetnost pobjedila. To je poruka koju trebamo danas čuti.